Draga braćo i sestre, pripravu za proslavu Vazmenog otajstva započeli smo na pepelnicu riječima obratite se i vjerujte evanđelju. Razmislimo što znači riječ obraćanje, obratiti se. Da bismo je bolje razumjeli, zavirimo u Stari Zavjet, gdje posebno u korizmenom vremenu pratimo putovanje izabranog Božjeg naroda iz egipatskog ropstva u obećanu zemlju. To je zapravo slika putovanja čovjeka i čovječanstva iz ropstva zla i grijeha u slobodu djece Božje. U povijesti izabranog naroda možemo pratiti kako su ljudi napuštali Boga i odlazili nekim svojim putem, klanjali se krivim bogovima i ponovno se vraćali jedinome pravome Bogu koji vjerno čeka. Obraćanje je zapravo vraćanje, povratak, to je preokret, odvraćanje od nekoga ili nečega i priklanjanje nekome ili nečemu. Mogli bismo pojednostaviti i reći, čovječe, okreni se. Okreni se od svih zemaljskih briga, okreni se od svih poziva koji se čine tako primamljivim i pogledaj na drugu stranu. Okreni se od vremenitog i zemaljskog i upravi svoj pogled prema vječnosti. Živiš li samo ovdje na zemlji u vremenu ili si stvoren za vječnost? Takvo razmišljanje mnogima je teško i gotovo nepotrebno. Ili kako će mnogi reći u našem vremenu, konzervativno i zaostalo. Ipak smo ljudi 21. stoljeća, ljudi silnog napretka, bogati mnogim novim saznanjima i dostignućima, okrenuti prema budućnosti. Silno vjerujemo u čovjeka, njegove sposobnosti, njegov napredak. Obraćanje zahtjeva u čovjeku napor i traži od njega da ostavi svoj vlastiti životni smjer i okrene se prema onome koji kaže ne boj se, samo vjeruj. U mnoštvu pitanja koja se postavljaju u ovom našem običnom životu ističe se pitanje a kome vjerovati? Tko je dostojan našeg povjerenja? Tko je vjerodostojan? Vjerujte evanđelju. Vjerujte radosnoj vijesti koju nam je donio Krist Gospodin. Prihvatiti i vjerovati evanđelje nije nipošto poput pristajanja uz neku ideologiju. Prihvatiti evanđelje znači živjeti evanđelje, prakticirati evanđelje. To znači odgovoriti na Isusov poziv, pođi za mnom. U korizmi smo razmatrali Isusove posljednje dane u vremenitom zemaljskom životu. Išli smo zajedno s njim, njegovim križnim putem i nadahnjivali se za naš vlastiti križni put, bilo osobni, bilo obiteljski, bilo narodni. Čak smo i pojedine tragedije cijeloga naroda, a posebno našeg hrvatskog, nazvali križnim putem. Razmišljali smo o smislu žrtve koju prihvaćamo za dobrobit čovjeka. Bez prihvaćanja žrtve nema prave ljubavi i mira, a to je ono za čim čovjek najviše čezne. Isus nam je pokazao put i valja ga slijediti. I zato radosno pođemo s njim križnim putem jer nas na kraju čeka život. Čeka nas punina života. U Vazmenom otajstvu Isusove muke i smrti vrhunac je Uskrsa kojega rado slavimo i čestitamo jedni drugima. Svim vjernicima, ali i onima koji ponekad poput apostola tome posumnjaju ili koji posustaju na križnom putu, želim Uskrs prožet čvrstom vjerom, pouzdanom nadom i ljubavlju ispunjeni život. To je siguran put prema vječnom Uskrsu. Neka nam je sretan i blagostolim ovogodišnji Uskrs, ali i onaj u vječnom životu zajedno s Uskrsnim Gospodinom. Aleluja!